Ovo je redovna akcija, znači po planu ovih akcija proljećnih. Trenutno situacija nije baš zadovoljavajuća, budući da je velika potrošnja, uvijek postoje pacijenti za čije liječenje su potrebni krvni produkti, a zbog ove situacije sa kojom smo suočeni, znači imamo deficit određenih krvnih grupa, tako da su ovakve akcije uvijek dobrodošle. Također mi sad radimo malo smanjenim kapacitetom, radimo 3 dana u sedmici, ponedjeljak, srijeda, petak od 7 do 12 u prostorijama medicinske škole. Tamo smo se izmjestili da bi se smanjila cirkulacija osoba kroz bolničku tamo sredinu, tako da imamo malo manje prikupljenih doza krvi. Kao što rekao, znači uvijek ima pacijenata kojima treba krv, bilo je također i saobraćajnih nesreća, tako da su ove akcije uvijek dobrodošle. Redovno sam davao od krvi, kako god se nazovu da dođem, dadim. Uvijek sam mogu dati, nikad nisam odbijen, da nisam mogao neke bolesti, neki problemi, ovo. Uglavnom, osjećam se zdravije kad dam krv, mnogo. I nastavit ću davati dok god mogu, šta ja znam, dok god možem. Ovo je 32. put, ako Bog da. Zbog toga što se bolje osjećam, preporučio bi svima koji mogu, koji žele da dadnu krv. Spašite nekom život, a vama će biti ljepši. Pa prvo dobro što ćeš spasiti nekome život, a drugo što će svi biti zdraviji i da mladi krenu to davanje, da bi i oni krenuli, da bi oni bili zdraviji i da bi nekom i oni spasili život. Mi organizujemo akciju 3 puta godišnje, znači svaka 4 mjeseca zbog toga što da i žene mogu davati. Svaki put imamo dobar odaziv i sada nam je dobar odaziv, uzmeći u obzir ovu situaciju s ovim virusom korona. Jako dosta se odazvalo. Jako je bitno sad u ovoj situaciji da se daje krv. Mnoge organizacije su otkazale davanje, ali mi smo se potrudili u saradnji sa osnovnom školom našom ovdje da to organizujemo zbog veličine prostora, nismo u našoj učionici.